Kako te ime, prezime? Ja sam Nikola Krivokapić, ja ću vam pjesmu Zirka Kajević. Tako zdravi ljudski razum svaća onih koji okaljaju prste, zašto da se klanjaju i da krste, nema vjere koja grijeh pere. Šta će plotu lovorovijenaca, što na groblju da pjeva pijevac, šta će kosi povaljana trava, što li koža sa živog